Ekipa, bok, pozdrav. Vrlo često kad s klijentima na coachingu počnem pričati o postavljanju granica, onda, ali u 99% slučajeva klijenti kažu, sad ću ja njemu postaviti granice ili sad ću ja njoj postaviti granice, neće on meni više. Tako, ne ide to tako. Kad postavljaš granice, postavljaš ih sebi. Znači, što više nećeš tolerirati ili bez čega više nećeš biti. Što znači, ako partner ili partnerica često kasne, 15 minuta, 20, pola sata i ne jave ti se da će kasniti, ti se dogovoriš sama sa sobom i postavljaš granicu. Ja to više ne toleriram, ja ne čekam, idem. Ako trebamo krenuti na sladoled u 5, a u 5:15, 20 se partner još uvijek ne javlja, ti krećeš. Znači, postavila si granice sebi, ne njemu. Jer drugoj osobi ne možemo ništa. Ni postavljati granice, ni mijenjati drugu osobu. Jedino možemo mijenjati sebe, postavljati granice sebi. Znači, ako se dogovoriš ne toleriram više kašnjenje, onda u 5 krećeš na tu kavu ili na taj sladoled. I iza tih granica trebaš stajati. Znači, trebaš biti svjesna da mogu biti određene posljedice i izdržati ih. Sigurno će se netko buniti, nekome neće biti pravo. Reakcije mogu biti svakakve, durenje, inačenje, okrivljavanje, pogotovo za nekakve zahtjevnije situacije gdje se postavljaju granice. Ali na tebi je da to izdržiš, da se dogovoriš sama sa sobom, ok, ja postavljam tu granicu i izdržat ću je. Kakva si ti u postavljanju granica? Pozdrav, čao!